Proizvod poljske male brodogradnje, pod imenom Okibouc Barakuda 545, novo je ime na tržištu, a donosi provjerena dizajnerska rješenja spakirana u vrlo konkurentan proizvod u klasi obiteljskih glisera, s visokom razinom kvalitete plastike i sjedala po cijeni prilagođenoj hrvatskom kupcu. Mlada poljska tvrtka uz Barakudu u ponudi ima još samo jedan metar kraći gliser i za sad sve što naprave izvezu u Njemačku i susjedne zemlje. U klasi 5 metarskih glisera sve je već odavno izmišljeno i za uspjeh je najbolje pratiti što rade veliki igrači. S obzirom na to da je Poljska posljednjih godina centar europske male brodogradnje, nije bilo teško u susjedstvu pronaći nadahnuće za novi projekt. Ne zamarajući se nedostatkom originalnosti, graditelji su svu pažnju usmjerili na izvedbu i po onome što smo vidjeli u tome potpuno uspjeli. Ravna i široka krma, visoki bokovi, zakrivljen pramac i dvobojan trup estetski skladno zaokružuju funkcionalnu unutrašnjost namijenjenu ljetnoj razonodi. Kad na trupu od nepunih 5,5 metara ima 8 mjesta za sjedenje, a gliser Barakuda 545 je registriran za 6, onda je malo reći da je prostor maksimalno iskorišten.